budućnosti još dalje razvijati, mi učenicima zapravo taj alat iz ruku uzimamo. To je prva stvar koju želim s vama podijeliti. Druga jest, ja sam kao i učitelj, i učenik, kao i student preživio barem 7 reformi. Niti jedna nije uspjela. I način na koji je ova pripremljena, sumnjam da će uspjeti i ova. Prije svega zbog toga što je, iako je dobro zamišljena, infrastrukturno teško provedeva. Možemo govoriti i o kadrovima, naravno, ali u ovom trenutku mi se čini infrastruktura kao puno problematičnija, zbog toga što mnoge naše škole, posebice u gradovima, jednostavno nemaju dovoljno prostora za ovako ambiciozan projekt. Ako ćemo mi tek graditi i dograđivati škole u sljedeće 4 godine, ta reforma zapravo neće ni moći zaživjeti prije te 3 ili 4 godine.